Ovo su prizori od prije nekoliko godina. Uvjeti za migrante u Bihaću danas su daleko bolji. Utočište u kampu Lipa pronašlo je njih gotovo 1600. Iznad je to kapaciteta, ali brojke variraju. Uprkos snijegu i minusu, svakodnevno nekolicina njih odlazi na gej. 5 puta sam pokušavao preći granicu i svaki put bezuspješno. U kampu je dobro, imamo sve, ali ja želim dalje, u Italiju. Pomoć im pružaju brojne organizacije, među njima i SOS Balkan Rut. Podijelili su im, kažu, odjeću i 400 deka, a pomažu im i kada se vrate s gejma. Nerijetko ti ilegalni pokušaj prelaska granice otkriju i surovost hrvatske policije. Najviše smo nagledali se ljudi koji su vraćeni iz Hrvatske i goli, i bosi, opljačkani, mokri, bez odjeće, bez obuće. Mi smo tu uvijek na terenu da im pomognemo kad god smo u prilici. Pomažemo, tako ćemo i nastaviti. Dođe do obračuna i među samim migrantima u novogodišnjoj noći sa tragičnim ishodom. U zadnje vrijeme je povećan broj ozljeda nanešenih hladnim oružjem, najčešće noževima. Na dan Nove godine 31.12. smo imali zadnje stvari lice sa smrtnim ishodom. Obično se kako oni navode, fizički obračuni dešavaju između njih. Broj migranata je u porastu, ali situacija je pod kontrolom. Nadležni uvjeravaju kako scenarij iz 2018. godine neće dozvoliti. Straha nema, ti smještajni kapaciteti su upravo toliki. Ja razgovaram gotovo svakodnevno sa predstavnicima međunarodne zajednice koji upravljaju, dakle, i kampom Lipa i Borići. I mi smo tu na neki način u komunikaciji, situacija je pod kontrolom, pratimo je svakodnevno i ja i naš ministar unutrašnjih poslova. U komunikaciji smo s tim ljudima i naravno da nećemo dopustiti bilo kakvu eskalaciju. Kroz Bosnu i Hercegovinu je samo u prošloj godini prošlo više od 30.000 migranata. Ovdje se zadržavaju relativno kratko, a uprkos snijegu i minusu ne odustaju od namjere da ilegalno pređu granicu i domognu se Europske unije. Armin Pašić, BHT1, Bihać.